Dobar dan, drage učenice i učenici. Mi smo zadnji put pričali o teritorijalnim širenjima Rimske republike. Govorili smo o ratovima koje su vodili kako bi dobili vlast na Apeninskom poluotoku i kasnije se proširili Sredozemljem. Danas ćemo ovu priču nastaviti s teritorijalnim širenjima Rimskog carstva do njegove propasti. Ako se sjećate, mi smo već pričali o rimskim carevima i vi ste ih redali, odnosno slagali na crtu vremena, a danas ćemo se više pozabaviti kako je njihova politika utjecala na teritorijalna širenja, na osvajanje zemlje, također kako su živjeli ljudi na tom prostoru i kako je došlo do, na koncu, propasti Zapadnog rimskog carstva. Što ćete vi danas raditi? Analizirat ćete širenje Rimskog carstva te organizaciju vlasti i koristeći razne digitalne alate pokušat ćete izraditi grafički organizator o širenju Rimskog carstva do njegove propasti 476. godine. Za početak prisjetimo se vremena kraja Rimske republike i početka Rimskog carstva kad Oktavijan postaje August. U to vrijeme rekli smo da dolazi do brojnih promjena zbog velikih osvajanja, odnosno u samo carstvo dolazi ogromna količina robova koji sad služe kao besplatna radna snaga, a uz robove dolaze i novi proizvodi koje dotad Rimljani nisu vidjeli. Pričali smo također da ona podjela na patricije i plebejce više ne drži vodu i da se sad društvo dijeli na nobile i proletere, ali o društvu ćemo posebno pričati. Također govorili smo da osvajanjem ovako velikog prostora dolazi i do miješanja kultura. Mi danas ćemo, kao što sam vam rekla, pričati o širenju Rimskog carstva. Za početak ćemo govoriti o Augustu. Možemo reći da u njegovo vrijeme je svakako Rim jedna od najjačih sila staroga svijeta i rekli smo da je došlo do određenih promjena. Augustovi nasljednici su nastojali čuvati granice carstva i gospodarski procvat kojeg je on započeo. Ipak neki njegovi nasljednici nisu bili dorasli cijelom tom poslu, te ih povjesničari danas uvelike ukoravaju zbog njihove samovolje, neumjerenosti, a često su u udžbenicima prikazani kao tirani i kao luđaci. Za one koji žele znati više, ja vam ovdje nudim tri poveznice, tri vrlo zanimljiva videa o takvim carevima, Neron, Kaligula i Komod. Pa ko hoće može proučiti ove videe i vidjeti kakva je bila njihova politika, kako su oni vladali i kakav je općenito bio njihov život. Također, kad pričamo o teritorijalnom širenju Rimskog carstva, ne smijemo zaobići niti Tita Flavija Vespazijana. U njegovo vrijeme već u državnoj blagajni nema dovoljno novca i javljaju se pobune u provincijama. Jedna od takvih pobuna bila je ona u Judeji koju ugušio njegov sin Tit. A vaš je zadatak, uz pomoć slavoluka kojeg je on kasnije podigao, možemo li znati da je prikaz sa Titovog slavoluka triumf nad Judejom? Pokušajte naći obilježja na ovom slavoluku, na ovom jednom malom prikazu, koja objašnjavaju da je upravo riječ o triumfu nad Judejom. Ono što je obilježilo Titovu vladavinu, osim toga što je uspio ugušiti pobunu Judeje, je svakako erupcija vezova. O erupciji vezova bismo mogli posebno pričati, te ću vam nju ostaviti za dodatno za one koje žele znati više na poveznici koja vam je sad prikazana na vašim zaslonima ili putem QR koda. Možete ući u jednu animaciju kako biste vidjeli otprilike što to znanstvenici pretpostavljaju, kako je izgledala erupcija vezova i što se na kraju dogodilo s gradom koji se nalazio u samom dnu planine Vezuv. Ako dalje nastavimo priču o teritorijalnom širenju carstva, svakako najveća rasprostranjenost bila je u vrijeme cara Trajana. Car Trajan je pokorio Dačane u Rumunjskoj i zahvaljujući toj velikoj pobjedi podigao je jedan veliki stup koji se danas nalazi u Rimu. Osim Dačana porazio je i osvojio je Armeniju i Mezopotamiju.
Njegovo carstvo bilo je ogromno, što možete vidjeti na karti koja je sad vidljiva na vašim zaslonima. Već idući carevi koji su došli nakon Trajana morali su graditi obrambene zidove kako bi se zaštitili od upada plemena koji pokušavaju ući u Rimsko carstvo. Jedan takav zid podigao je i Hadrian na ovom ovdje prostoru kako bi se zaštitio od Anglosasa koji naviru sa sjevera Velike Britanije. Ako govorimo sad o organizaciji, znači kad vi nešto osvojite, vi morate organizirati nekako tu vlast, jer kako ćete inače kontrolirati prostor, i to je ogroman prostor, kojeg imate u svoje vlasti. Organizacija vlasti je isto na način da su se radile provincije, a na čelu svake provincije bio je namjesnik kojeg je imenovao senat. On je imao vojnu, upravnu i sudsku vlast. Stanovništvo je u provincijama plaćalo poreze i na taj način su se provincije održavale, a održavala se blagajna Rima. Moram vam napomenuti da nisu svi namjesnici bili dobri, odnosno neki su ubirali više poreza od onog što je propisano i zbog toga u provincijama često dolazi do pobuna. U provincijama se osnivaju različite kolonije. Kolonije su gradska naselja koja bi trebala sličiti na grad Rim. U tim kolonijama se naseljavaju veterani i siromašni građani za koje više nema mjesta u Rimu ili u okolici. Zahvaljujući njima širi se proces romanizacije. E sada, neki od tih gradova dobivali su status municipija, a municipi označava samoupravu s time da nisu imali pravo glasa kao rimski građani. Vaš je zadatak pokušati uz pomoć udžbenika i ove karte opisati proces romanizacije u tri rečenice u vašim bilježnicama. Ako ste to završili, malo ćemo usporediti kako je bilo biti car u vrijeme svih tih promjena i što se to događa i na što se odnosi proces romanizacije, kako to na terenu izgledalo. Vaš je zadatak sad zaustaviti ovu video lekciju na trenutak i proučiti dva izvora koja vam se ovdje nude. Pokušajte odgonetnuti tko su to barbari, saznajte koji je službeni jezik u carstvu, a kako objašnjavate činjenicu da je car zapisivao misli na grčkom jeziku. Također, kako se pokušao riješiti problem stalnih barbarskih napada koji provaljuju sa sjevernih granica. Također moramo reći da zbog svega ovog, zbog čestih provala, zbog nesigurnosti, zbog manjka novca i svega drugog što se u državi odvijalo, dolazi do dugih građanskih ratova koji pak izazivaju nesigurnost, a to pak izaziva propast gospodarstva, odnosno veliku krizu. Krizu je pokušao riješiti car Dioklecijan. Već smo pričali o ediktu o cijenama koje je on uveo, ali osim edikta o cijenama i nekim drugih reformama koje je uveo, pokušao je carstvo podijeliti na četiri dijela. Inače, cara Dioklecijana postavila je vojska na vlast i on je prvi koji je prekinuo principat, kojeg je uveo još davno, davno car August, da bi on postao dominus, gospodar, i uveo novi sustav vladanja koji se zove dominat. Na vama je proučiti je li podjela carstva bila ključ za rješenje krize. Je li on uistinu, ako je podijelio carstvo, vidite ovdje, na četiri dijela, plus sve one reforme koje je proveo, je li na taj način car riješio krizu u carstvu? Napišite svoje misli u jednu, dvije rečenice, što vi o tome mislite i je li se kriza na koncu riješila. E sad, nakon Dioklecijana dolaze drugi vladari. Prvi od njih je Konstantin koji je prenio prijestolnicu, odnosno prijestolnica više nije grad Rim. Vi mi morate reći zašto je glavni grad sad prebačen na istok. Zašto više nije bilo bitno da je glavni grad na prostoru zapadnog carstva, odnosno da je sad glavni grad da tako daleko prema Crnome moru. Zašto se prijestolnica prebacuje na istok? Također, nakon Konstantina, Teodozije je 395. godine podijelio carstvo jer je mislio da će njime tako lakše upravljati. Rimska vojska nije uspijevala, nažalost, zaustaviti napade
na limesu, odnosno na granici koja je postojala tada ovdje. Osim podjele carstva, osim prebacivanja prijestolnice na istok, u vremenu od 1. do 5. stoljeća dolazi do znatnih promjena. Odnosno, provala Huna, koji su prošli kroz vrata naroda, inače vrata naroda sam između Urala i Kaspijskog jezera, je pokrenula velike migracije raznih naroda koje vidite ovdje zabilježene na karti. Huni su inače zaustavljeni upravo ovdje, u blizini Pariza, te su se vratili nazad, ali svi ovi drugi narodi koji su nastavili kolati prostorom Europe su uvelike obilježili i zapečatili sudbinu Zapadnog Rimskog carstva. O tome nam govori i podatak da je Rim čak dva put opljačkan u to vrijeme, a možete i uz pomoć ovog izvora vidjeti kako je izgledala jedna takva pljačka. Što se sve pljačkalo, što se kupilo i koliko je dugo takva pljačka trajala. Vaš je zadatak, i to je zadnji zadatak, odgovoriti kako je proces velike seobe naroda mogao se odraziti na život stanovnika grada Rima, a kako na život stanovnika rimskih provincija. Razmislite malo, je li bilo sigurno živjeti u Rimu, a kako je bilo živjeti recimo na prostoru današnje Hrvatske ili na prostoru gdje imate ovoliko ukriženih provala naroda preko limesa. Kako se osjećalo stanovništvo u samom Rimu, a kako u onim kolonijama i provincijama koje su bile udaljenije od Rima. Na koncu, zadnji rimski car, Romul Augustul, je vrlo rano svrgnut i na njegovo mjesto dolazi novi vladar koji se zove Odoakar, iako se ni on nije dugo zadržao na vlasti. Tim činom, svrgavanjem Romula Augustula, prestaje postojati Zapadno Rimsko carstvo i ostaje samo Istočno Rimsko carstvo koje je postojalo još 1000 godina, a o njegovoj propasti i o njegovoj slavi u ostalom pričat ćemo više u 6. razredu osnovne škole. Na koncu, ja bih htjela da mi vi ispunite jednu izlaznu karticu. Na poveznici koju ovdje vidite ili preko QR koda odgovorite na 3 pitanja na Linoid ploču. Danas sam naučila, ostalo mi je nejasno i željela bih znati više o, pa napišite što biste vi još željeli saznati o Rimskom carstvu ili rimskim carevima ili možda prostoru na kojemu su Rimljani živjeli. Za domaću zadaću imate jedan zadatak. Morate mi izraditi grafički organizator kojim ćete predstaviti teritorijalna širenja Rimskog carstva od njegovog početka do propasti 476. godine. Ja sam vam u ovoj video lekciji objasnila kako je to širenje teklo i kako je bila organizirana država, odnosno kako su provincije bile organizirane, a vi ćete uz pomoć vašeg udžbenika i ove video lekcije pokušati izraditi grafički organizator. On može biti napravljen ručno i ručno obojen, a možete okušati sreću s digitalnim alatima kao što su Google, Canva ili PictoChart, te u njima izraditi svoj grafički organizator. Do idućeg puta, kada ću malo više pričati o tome kako je bilo biti rimski car, a kako je bilo biti građanin grada Rima ili možda stanovnik neke rimske provincije, ja vam se želim zahvaliti, želim vam ugodno učenje i želim vam još jednom ugodan ostatak dana. Hvala vam puno i doviđenja.